Hvala. Prije 2,5 mjeseca ovdje na odboru prezentirane su nam dvije studije učinka novog ZPP-a na poljoprivrednu proizvodnju i proizvodnju hrane. Prema tim studijama 20% bi se smanjila poljoprivredna proizvodnja u Europi, prihod farmera pao bi 16%, a značajno bi porastao uvoz hrane. Znači, europski građani, ako nastavimo u tom smjeru, jeli bi jeftinu i puno lošiju hranu iz trećih zemalja, a naša poljoprivredna proizvodnja pomalo bi propadala. I te studije su rađene još prije porasta cijene energenata i rata u Ukrajini. Moje prvo pitanje, uzimate li u obzir utjecaj trećih zemalja, odnosno ukupnog utjecaja na stvarnost, na realnost u proizvodnji hrane kod poljoprivrednika kad radite studiju učinka? I druga stvar, ja se slažem da ne trebamo zbog rata u Ukrajini prestati provoditi one pozitivne reforme prema više ekološkoj proizvodnji. Znate, iz naše suradnje u ribarstvu da se ja recimo zalažem za proširenje Jabučke kotline kao zaštićenog područja koje je donijelo dobre rezultate. Međutim, smatrate li zaista da je u ovim okolnostima rata u Ukrajini moguće smanjiti za 10% poljoprivrednu površinu? Hvala.